Osnovna škola Ljudevita Gaja ide u energetsku obnovu. Troškovi energije bit će manji za 68%. Obustavljeno prikupljanje obrazaca za porez na nekretnine. Općine i gradovi više nisu ovlašteni tražiti dostavljanje podataka o nekretninama. Udruga hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata darovala knjige o Domovinskom ratu brdovečkim osnovnoškolcima. Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u vijesti televizije Zapad. Zaprešić iz Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost dobio je 3,4 milijuna kuna za projekt energetske obnove zgrade osnovne škole Ljudevita Gaja. Radovi su vrijedni sve ukupno 6,8 milijuna kuna, a rezultat projekta bit će energetsko obnovljena zgrada s certifikatom B razreda, koja će na godišnjoj razini trošiti oko 70% manje energije. Projektni prijedlog grada Zaprešića za energetsku obnovu osnovne škole Ljudevita Gaja prošao je na natječaju za dodjelu bespovratnih sredstava iz fondova Europske unije. Grad će tako za radove iz proračuna izdvojiti 50% ukupnog iznosa troškova, odnosno 3,4 milijuna kuna. Da, potpisali smo sa Fondom za energetsku učinkovitost koji je zadužen za operativnu provedbu sredstava Europske unije, a nosilac tog programa je Ministarstvo regionalnog razvoja, da potpisali smo ugovor o sufinanciranju rekonstrukcije, odnosno obnove, energetske obnove osnovne škole Ljudevita Gaja, onog stare zgrade. Vrijednost samoga ugovora i već objavljenog jednog natječaja je 6,8 milijuna kuna, a 3,4 milijuna kuna sufinancira Ministarstvo regionalnog razvoja iz Europskog fonda. Škola ide u kompletnu energetsku obnovu. Dobit će novu fasadu, vanjsku stolariju, napravit će se toplinska izolacija i hidroizolacija ravnokrova, dok će kosi dio dobiti novi limeni pokrov. Isto tako zamijenit će se kotao u kotlovnici, a škola će dobiti i novu LED rasvjetu. Nakon izgradnje novog dijela škole, ovaj stari dobiva novo ruho i zapravo se povećava standard učenja, odnosno standard uvjeta boravka naše djece u osnovnoj školi. Veseli me, to zapravo znači ne samo uređenje, to zapravo znači i manji troškovi energenata i svega ostaloga i u vrijeme koje slijedi i u skladu je sa proklamiranim ciljevima zaštite okoliša i bolje energetske učinkovitosti koje provodimo u našem gradu. Radovi bi trebali početi krajem godine, a jednom kad sve bude gotovo, godišnji troškovi energije bit će manji za 68%. Slični projekti energetske obnove već su provedeni na školama u Pojatnu i Jablanovcu, što se pokazalo dobrom odlukom, ističe Turk. Kada govorimo o rezultatima takvog uređenja, spomenut ću da je u istom programu i škola, područna škola Pojatno, osnovne škole Kupljenova sa nepunih milijun kuna, radovi su završeni, da je bio manji zahvat. Jasno, mi ove godine u jeseni očekujemo i manje račune za struju, manje račune za energiju, za grijanje, a isto tako i područna škola u Jablanovcu je uređena i energetski, što zapravo znači dokazuje da zaista vodimo brigu o našim osnovnim školama. Ako sve pođe po planu, radovi će biti gotovi do početka iduće školske godine. Iako je porez na nekretnine bio odgođen još krajem ljeta, jedinice lokalne samouprave svejedno su nastavile prikupljati obrasce od građana. No stupanjem na snagu Zakona o lokalnim porezima, gradovi i općine više nisu ovlašteni od građana tražiti dostavljanje podataka o nekretninama i njihovim vlasnicima. Provjerili smo koliko je utrošeno na prikupljanje obrazaca te što će se s njima učiniti. Stupanjem na snagu izmjena Zakona o lokalnim porezima, jedinice lokalne i područne samouprave više nisu ovlaštene od poreznih obveznika tražiti dostave podataka o nekretninama. Kako se odustaje od prikupljanja obrazaca, postavlja se pitanje što će se s njima učiniti. Grad Zaprešić je grad u Zagrebačkoj županiji koji ima najčišću evidenciju objekata u svom vlasništvu, odnosno vlasništvu svojih građana. To je dio, dakle, posla koji mi standardno radimo i ovo dodatno evidentiranje samo na neki način poboljšava evidenciju. Nekih posebnih velikih troškova oko toga nismo imali. Ali evo, imamo sad te podatke koje imamo, neki skoro 68% je građana u našoj općini prijavilo nekretnine i ovim putem se zahvaljujem, jer to je ipak bio trud i ja bih rekla i odricanje i od vremena i svega da se to napravilo, ali će nam to u bazi koristiti za komunalnu naknadu u budućnosti.
Je li prikupljanje ovako velikog broja obrazaca ostavilo trag i na financijama lokalnih i regionalnih samouprava? Pa mislim da nisu to nekakvi veliki izdaci bili. Mi smo imali naše obrasce koje su mogli ljudi skinuti putem interneta i došli su si neki sami po te obrasce. Poslali smo na kućne adrese u sklopu ovoga komunalne naknade koju smo slali. Točan iznos ne bi znala reći ovog trenutka, ali nije to nekakav veli, bili jedino je bilo troška, ja bih rekla, muke dok su to u jedinstvenom upravnom odjelu sve odradili. Odgodom uvođenja poreza na nekretnine ostaje komunalna naknada. Odgovara li ona više općinama i gradovima? Ponovit ću još jedno, vrijednost boda komunalne naknade ili vrijednost boda poreza na nekretnine je nešto što određuje grad kao i do sada. Da li će vrijednost poreza, da je uveden poreza na nekretnine biti veći, ovisi o gradovima. Pa da kažem pojednostavljeno rečeno, po zakonu i sada do 1.11. ove godine grad na svojoj skupštini može donijeti odluku o istoj, manjoj ili većoj cijeni, neovisno da li se to zove komunalna naknada ili porez na nekretnine. U suštini nema razlike. Razlika ipak postoji. Iako još nije definirano, lokalni i regionalni čelnici bi prihod od poreza na nekretnine mogli trošiti kako žele, dok se prihod od komunalne naknade koristi samo za uređenje cesta, kanalizacija i ostalih komunalnih potreba. Udruga hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata u suradnji s udrugama roditelja poginulih branitelja osnovnoj školi Pavao Belas u Brdovcu dodijelila je knjige Heroji Domovinskog rata te održala prikladno predavanje na tu temu učenicima 8. razreda. Knjižnica osnovne škole Pavla Belasa u Brdovcu bogatija je za još jedan naslov. 25 knjiga Heroji Hrvatskog domovinskog rata autora Josipa Jurčevića, odabrana u suradnji s Memorijalnim dokumentacijskim centrom, kroz tjedan dana bit će dostupne školarcima u Brdovečkoj školi. Knjižnice nemaju knjiga o Domovinskom ratu u svom izboru da bi djeca malo više naučila i da bi čitala o Domovinskom ratu. Nažalost, vrlo malo se priča, nažalost nisu krivi profesori jer oni na svoju ruku i više govore djeci o Domovinskom ratu, međutim takav je program kakav je, pa evo mi kao udruga i roditelji i pogled branitelja pokušavamo djeci prikazati stvarnu istinu o Domovinskom ratu. S ciljem dodatnog obrazovanja na tu temu prikazan je kratak video uradak autora Obrada Kosovca u kojem su navedeni poginuli branitelji Zaprešićkog kraja. Uz to osmašima je predavanje održao umirovljeni časnik Tomo Gelo. A mi branitelji smo, moram priznat, nesretni zbog toga što o povijesti danas govori svatko, a najmanje povjesničari i sudionici. Sretni bi bili i upućujemo još jedan apel Ministarstvu prosvjete Republike Hrvatske da se u program osnovnih i srednjih škola naravno stavi Domovinski rat. Koliko se radi generalno o Domovinskom ratu, ja ne mogu govoriti nikako za druge škole. Ja znam što je u nastavnom planu i programu, što je u udžbenicima. Međutim, ono što mi pokušavamo kao škola je proširiti to viđenje i omogućiti djeci jedan malo širi pogled. Domovinski rat u osnovnim školama na satovima povijesti obrađuje se u 8. razredu. Predstavnici braniteljskih udruga smatraju da to nije dovoljno. Koliko si ti tokom svog školovanja do sada naučila o Domovinskom ratu? Pa dosta, mislim da bi htjela još naučiti više. A misliš li da znaš dovoljno informacija ili su ovakve stvari, ovakve predavanja potrebne? Ovakve predavanja su potrebna, da pače, zato što možemo dosta novih stvari naučiti i zato kaj nikad dosta znanja. Knjige o Domovinskom ratu braniteljske udruge do sada su podijelile svim osnovnim školama u Zaprešićkom kraju te srednjoj školi Ban Josip Jelačić. Policija je jučer zabilježila 2 prometne nesreće, a privedene su i 2 osobe. Više slijedi u izvješću. Dana 26. listopada dogodile su se 2 prometne nesreće sa materijalnom štetom, od kojih jedna u mjestu Šibice, a druga u mjestu Donja Bistra. Policijski službenici prometne policije izvršili su očevide. Nadalje bilježimo narušavanje javnog reda i mira, zbog čega je privedena muška punoljetna osoba koja je smještena na zadržavanje, a današnjega dana biti će uz optužni prijedlog prepraćena na prekršajni sud. Zbog posjedovanja opojne droge marihuane privedena je muška maloljetna osoba. Protiv istoga slijedi optužni prijedlog redovnim putem.
I dvije obavijesti za kraj. Vozači, pripazite u prometu jer će policija tijekom vikenda provoditi akciju alkohol, droga i brzina. A podsjećamo i da se u noći sa subote na nedjelju kazaljka sata pomiče 1 sat unatrag. Želimo vam ugodan vikend, s vama smo ponovno u ponedjeljak. Lijep pozdrav!